Hvala, nisu si Marija. Lijepi pozdrav, dragi moje vrtićanke i vrtićanci. Također pozdravljam i roditelje vaše. Evo, nakon Uskrsa ponovno se vidimo i zajedno družimo. I u današnjoj video lekciji dolazi nam nova tema, to je Zemlja Izrael. Na samom početku kratko ćemo se pomoliti, pa vas sve pozivam da se ustanete, saberete, lijepo sklopimo ruke, prikrižit ćemo se i izmolit ćemo molitvu Oče naš s pokretima. Jesmo spremni? U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Kao što sam rekao, današnja tema je Zemlja Izrael. Kako bismo nešto novo naučili, idemo se prisjetiti što smo do sada radili. Pred nama se nalazi što? Što vidimo na slici? Vidimo globus, jel tako? Što smo rekli, što je to globus? Što nam on pokazuje, što je to na njemu? Na ovom našem globusu imamo dvije boje, jedno je smeđa i drugo je plava. Rekli smo da je plava, sve vode, sva mora, sva jezera i oceani na zemlji. A smeđe, to su sve zemlje i kontinenti na svijetu. E sada, osim ove dvije boje, na našem globusu posebno nam se ističe jedna malena točkica. Ova ovdje. Što je ta crvena točkica? Što smo to bili rekli? To je zemlja Izrael. I kad bismo joj se približili sve više i više, ona bi postajala sve veća i veća. I kada bi joj došli jako blizu, ona bi izgledala ovako. Ovako izgleda zemlja Izrael. Što sve vidimo u zemlji Izrael? Ovdje je more, koje se naziva Sredozemno more. S druge strane, ovdje su planine, koje se još nazivaju i planinski lanac, jer su spojene jedna na drugu. Tu su i nizine. Ovo ovdje je Genezaretsko jezero, iz kojega istječe rijeka koja se zove Jordan. A ona se ulijeva u Mrtvo more. Ovo more je toliko slano da u njemu ništa ne može živjeti. Tako je i dobilo ime Mrtvo more. Ovdje vidimo i tri najvažnija grada u kojima su se dogodili vrlo važni događaji u Isusovom životu. U Nazaretu Bog je poslao anđela da kaže i navijesti Mariji da će postati Isusova majka. U Betlehemu se Isus rodio, a u Jeruzalemu je Isus umro i uskrsnuo. Sada pred vas stavljamo i treću kartu.
I kao što je naša zemlja Hrvatska podijeljena na dijelove koje zovemo, na primjer, Slavonija u kojoj mi živimo, Dalmacija, Zagorje, tako i zemlja Izrael je podijeljena na četiri dijela ili četiri pokrajine. Grad Nazaret nalazi se u pokrajini koja se zove Galileja. Ona je označena zelenom bojom. Pokrajina u kojoj se nalazi Betlehem i Jeruzalem naziva se Judeja i ona je označena crvenom bojom. Između Galileje i Judeje nalazi se Samarija. S druge strane rijeke Jordana nalazi se Pereja i označena je žutom bojom. I evo za sami kraj. Imam još dva zadatka za vas. Prvi zadatak biti će da na praznoj mapi obilježite tri najvažnija grada koja smo danas naučili, a to su Nazaret, Betlehem i Jeruzalem. I drugi zadatak da obilježimo četiri pokrajine koje smo naučili o zemlji Izrael. Galileja, Samarija, Judeja i Pereja. Predlošci praznih mapa nalazit će se u privitku na stranicama Facebooka ispod samog videa koji će vam roditelji moći onda isprintati. U slučaju da netko nema mogućnosti printa, pokušajte sami nacrtati zemlju Izrael sa gradovima i pokrajinama koje smo danas naučili. Do sljedećeg tjedna ostanite mi dobri, vedri nasmijani i vidimo se. Hvaljen Isus i Marija.